Završetkom klubskih aktivnosti, ljetni košarkaški kamp mladi košarkaši koriste kao dobru pripremu za početak nove sezone, te kako bi dalje ostali u trenažnom procesu. Kamp je s radom počeo u svom tradicionalnom terminu početkom srpnja i to 6. u mjesecu, dok je trajao sve do 3. kolovoza. Ovo je po prvi put da je ljetni kamp kojeg je vodio Igor Kovačić trajao gotovo punih mjesec dana. Kao i svake godine, kamp je bio otvorenog tipa, tako da smo imali goste čak i iz Njemačke i iz drugih gradova Hrvatske. Većina su to dečki iz Slavonskog Broda. Kategorija je bila od početnika, predkadeta, kadeta, a bilo je i juniora. Čak su imali goste i s Američkog koleđa, tako da bilo je otvoreno za sve, pogotovo u ovo doba preko ljeta kad su djeca nemaju aktivnosti školskih, pa ih pokušavamo na neki način animirati kroz košarku. Kroz ovogodišnji ljetni kamp prošlo je oko 40 polaznika koji su radili odvojeno u dvije grupe, pa su tako tu oni mlađi od 1. do 4. razreda osnovne škole i oni malo stariji od 5. do 8. ali ima i onih koji su u srednjim školama. Većina polaznika kampa bili su Brođani, dok je tu bio i dvojac iz Njemačke, Fran Anušić i Erjan Mahi. Pa ovo mi je druga godina. Uglavnom šutiramo, igramo i zabavljamo se. Evo, dobar kamp i preporučujem svima, naravno. Činio sam tijekom ljeta na betonu i navikao sam na beton, nije problem, naravno. Ima tu novih, naravno, iz mlađih generacija, ali da, uglavnom su svi iz kluba. Vremenski uvjeti su bili super, osim prvog tjedna kad je bilo kiše. Tijekom ljeta, naravno, imamo treninge, pogotovo vani, a za sezonu ćemo vidjeti. Mi voljeli, naravno, igrati sezonu i očekujemo dobre rezultate. Polaznici u ljetnom košarkaškom kampu bili su od onih koji su rođeni 2000. godine pa onih koji su 2010. Tako su stariji u skupini bili raspoređeni od 2000. pa do 2004. godišta, a u mlađoj oni koji su rođeni od 2005. pa sve do 2010. godine. Bilo je dosta dobro, imamo trening svaki dan, sat i po, petkom su pice. Igramo većinom, radimo na početku ball handling. Prvi tjedan je bio ball handling, drugi passing i treći šut. Pa da, naravno da je bolje da bar nešto radimo, makar ovako, ono, malo improvizirano na kampu, nego da samo sjedimo kod kuće i igramo igrice. Ono. Ljetni kamp održavao se svaki radni dan u vremenu od 18 pa sve do 20:30, dok su subota i nedjelja bili dani za odmor. Prvi tjedan u ljetnom kampu Brodske škole košarke Igora Kovačevića radilo se na dodavanju. Drugi tjedan bio je rezerviran za dribling, a treći tjedan za šutiranje. U posljednjem 4. tjednu bila je kombinacija sva ta tri elementa košarkaške igre. Kamp je bio otvorenog tipa, tako da smo imali početnike, praktički djecu koja se prvi puta dotaknula s loptom. Nadam se da se zaljubila i da će na jesen trenirati negdje u klubovima. Prvi je cilj ovo da pokušamo djecu malo maknuti iz kuća, da od ovih igrica, laptopa, da se druže, da budu na otvorenom. Evo, mislim da smo uspjeli i u svakom slučaju očekujemo ih na jesen. Posljednji dan ljetnog kampa prema tradiciji rezerviran je za natjecanja, pa je tako u šutiranju kod starijih pobijedio Sven Pavić, a kod mlađih Filip Glavašević.